Pozdrav i dobrodošli. Zamjena felgi, naročito ako idemo na neku drugačiju, uglavnom veću dimenziju, može dramatično promijeniti izgled auta, ali i u određenoj mjeri njegovo ponašanje na cesti. Pri tome treba voditi računa o nekoliko bitnih stavki, od kojih je sama colaža, odnosno njen promjer, samo jedna od njih. Pa da vidimo čega tu sve ima. Prije nego što krenem u neku detaljniju analizu, napomenuo bih kako manje više svi auti dolaze tvornički sa nekoliko opcija po pitanju veličine felgi koje može imati, kao i pripadajući dimenzija gume koje idu uz njih. To su u biti one kombinacije koje je sam proizvođač isprobao, atestirao i rekao da one odgovaraju na taj auto, da su prilagođene ovjesu i samim time sigurne za vožnju. O kojim konkretnim veličinama je riječ kod vašeg auta uglavnom možete naći na ovako nekoj naljepnici na štoku vrata ili korisničkom priručniku, ili čak još bolje, ako ste uvezli auto izvana, trebala vam je potvrda proizvođača, a tamo ima sve to još detaljnije navedeno. A zašto je ovo bitno? Pa te sve navedene dimenzije možete bez problema upisati u prometnu, a za sve ostalo vam treba atest. U suprotnom, ako imate felge i gume koje nisu upisane, možete imati problema na tehničkom ili policijom, a da ne spominjem kakve eventualne implikacije u slučaju prometne. Uglavnom, sad kad smo riješili ova birokratska pitanja, da se mi vratimo ponuđenim veličinama guma i felgi. Što koja nosi, koje su joj prednosti, ali i neki eventualni nedostaci. Pa kao prvo, ono očigledno. Vanjski promjer felge koji se uvijek izražava u colima, to jest inčima. I ovdje za usporedbu imamo 16 s ovog mog auta sa zimskim gumama i 17 koje su trenutno na njemu. I unatoč tome što su ove ljetne za cijeli col veće, vanjski promjer gume je manje više isti. I to vam je ona stvar u ponuđenim dimenzijama. Felga je manja ili veća, ali vanjski promjer kotača uvijek ostaje gotovo isti. Jedina stvar što se ovdje mijenja je visina bočne stranice gume. Što je promjer felge veći, ovaj profil će biti niži. A to kao neku prednost donosi bolju preciznost kod oštrih manevara i naglih skretanja. Guma je niža, manje se savija, pa auto bolje prati pravac, a još više od toga imamo nekako precizniji osjećaj na volanu. Ali kao neka, recimo to tako, negativna strana, što je guma, odnosno njen profil niži, ona slabije upija neravnine. Jednostavno, ima manje mesa da amortizira udarac kada proletimo kroz neku rupu. Time auto postaje neudobniji, ali i ovjes više trpi, jer se svi ti udarci prenose na kugle, selene, krajnice itd. I to je nešto što treba imati na umu kod odabira promjera felge. Znam, uglavnom će svi reći, što veće, to bolje, izgleda moćnije, sportskije, ali u stvarnom svijetu, sa cestama takvima kakve jesu, voziti auto na nekim najvećim felgama koje idu na njega i ovako visokim gumama zna biti zahtjevno u najmanju ruku, jer svaku rupu, propali šaht i slično osjetite i vi, ali i vaš auto. Jasno, dokle god ste u okvirima tvorničkih dimenzija, ovjes je konstruiran da se nosi sa svim tim udarcima i naprezanjima, ali čisto da imate na umu, on će više trpiti što je guma niža i u tom slučaju valja laganije voziti po lošim cestama ako hoćete izbjeći neke preuranjene kvarove i oštećenja ovjesa. Sad, par riječi o samim gumama, to jest njenim dimenzijama, što su ove brojke sa strane. Prva, u ovom slučaju 205, je širina gazne površine u milimetrima i što je ona veća, guma će načelno imati veću kontaktnu površinu sa podlogom, što daje bolje prijanjanje, više gripa, ali isto tako povećava otpor kod trljanja, a samim time i malo diže potrošnju. Isto i sa skretanjem. Šire gume treba malo više snage kod motanja volana. Mislim, to uglavnom nećete ni primijetiti zbog serva, ali on mora malo više raditi i naprezati se u tom slučaju. Dalje, druga brojka, 60 u ovom slučaju, je visina bočne stranice i to je dano kao postotak širine gazne površine. Šta se dobiva sa nižima, a šta sa mesnatijim gumama, to sam već pričao malo prije, pa se opet neću ponavljati. I ova zadnja brojka, ovdje je 16, to je veličina, to je promjer felge na koji se ta guma montira. Da se vratimo još na felge. Osim promjera, druga bitna karakteristika je širina, koja je opet dana u colima.
Ovo se na prvu možda ne čini tako bitno, ali ima itekako utjecaja na izgled same gume, jer što je felga šira i ovaj unutarnji dio gume će biti više ispupčen prema van, što je daje nekako agresivniju vizuru, ali isto tako čini nešto stabilnijem kod skretanja. Također što je bitno u cijeloj priči je takozvani ET, odnosno offset, koji govori o tome koliko je sredina felge udaljena od glavčine. I što je ovaj broj manji, felga će biti više izbačena prema van u odnosu na auto. Primjerice, ova sad tu je E30, a da umjesto nje stavim sve isto, istih dimenzija, ali da je felga ET40, cijeli točak bi bio uvučen 10 mm unutra. Ovo ima utjecaja na ponašanje auta, jer što je trag kotača širi i on je stabilniji, mada ovo možda u nekim normalnim uvjetima vjerojatno nećete ni primijetiti. Ono što hoćete je vizualni dojam. Sa isturenijim felgama auto djeluje nekako agresivnije i moćnije, barem meni, ali opet ne možete pretjerivati i otići toliko u širinu da guma srši van blatobrana. Jer u tom slučaju M može zapinjati kada prelazite preko neravnina, M će bacati kamenje i blato unaokolo, ali i po autu što može oštetiti lak. I da, kada uzimate felge morate voditi računa o rasporedu rupa. To su oni brojevi 4x100 ili 5x112 i slično. Što predstavlja broj šarafa, 4, 5 ili koliko već, te promjer kruga na kojem se oni nalaze. Evo, ovdje je 5 rupa i 120 promjer na kojem su oni postavljeni. Također, promjer centralne rupe mora biti isti kao promjer glavčine, u suprotno će vam trebati prstanovi koji to dovedu na mjeru. Ako uzimate neke tvorničke felge za svoje auto, raspored rupa i promjer centralne rupe je najčešće uvijek isti, pa tu ne morate puno razbijati glavu, ali svakako provjerite prije kupovine, a naročito ako kupujete neke aftermarket felge, jer tu zna biti svega. Za kraj bih spomenuo još samo nešto što se često zaboravi u cijeloj priči. Masa, odnosno težina felge, što ovisi o materijalu od kojeg je ona napravljena, ali i veličini. Načelno, aluminijske felge i sve one napravljene od nekih legura su uglavnom lakše od čeličnih istih dimenzija, dakle promjera i širine. Ali s druge strane, alu felge su osjetljivije na oštećenja, lakše se izgrebu na rinzol i popravci svega toga su teži za odraditi i skuplji. Također, što je felga veća, više cola, šira, samim time je teža jer jasno, više je materijala. Ilustracije radi. Ova tu 16 ima cirka 9 kg, dok recimo ovaka neka originalna 18 za ovaj auto je sa svojih 13 kg značajno teža. A tih par ekstra kila, oni dodatno opterećuju sve komponente ovjesa, selene, kugle, pa čak i amortizere, koji moraju malo više se naprezati svaki put kada prođete kroz neku rupu. Uz to, teža felga, a samim time i cijeli točak, u nekoj određenoj mjeri uzima danak performansama, odnosno ubrzanju, jer više snage motora odlazi na to da zavrti točak. Mislim, u stvarnosti nećete ovo primijetiti, tu je možda riječ o kakvim desetinkama, stotinkama, ali upravo zbog tih sitnih dobitaka mnogi sportski auti imaju kovane felge. One su čvršće nego ove obične ljevane felge, pa samim time mogu biti i lakše, jer je potrebno manje materijala za istu nosivost, ali isto tako su zbog kompliciranijeg postupka izrade značajno skuplje. Uglavnom, to bilo to o felgama. Vidimo se.